Anđeo gospodnji reče Filipu, ustani i idi prema jugu, na put koji se spušta iz Jeruzalema u Gazu. On je pust. Filip ustade i ode. I na jedan put naiđe neki Etiopljanin, dvoranin, visoki dostojanstvenik, Kandake etiopske kraljice i nadljubnik cijele njezine riznice. Hodečastio je u Jeruzalem te se vraćao kući, sjedeći u svojim kolima i čitajući proroka Izaiju. Tada duh reče Filipu, hajde i primakni se tim kolima. Kad Filip pritrča i ču da onaj čita proroka Izaiju, upita ga, razumiješ li baš to što čitaš? Pa kako bih mogao razumjeti ako me tko ne uputi? Odvrati on i pozva Filipa da se uspne i sjede uzen. A odlomak iz pisma koji je čitao biješe ovaj. Vodi li ga na klanje kao ovcu, kao što janje njemu pred onima koji ga striže, tako on ne otvara usta svojih. Zbog njegova poniženja dignuta mu je smrtna osuda. Počeo pisati sudbinu njegovu, jer se život njegov sa zemlje podiže. Na to se dvoranin obrati Filipu. Molim te, o kome prorok ovo veli? O sebi ili o kome drugom? Tada Filip otvori usta, te mu polazeći od toga mjesta iz pisma, poče navješćivati radosnu vijest o Isusu. Putujući, stigoše do neke vode i dvoranin reče, evo vode, što mi priječi da budem kršten? I naredi da stanu kola. Tada obojica, Filip i dvoranin, siđoše u vodu, te ga Filip krsti. Kako iziđeše iz vode, duh gospodnji odnese Filipa, te ga dvoranin više nije vidio. On dakako veselo nastavi svojim putem, a Filip se nađe u Azotu, te prođe propovjedajući radosnu vijest sve gradove dok ne dođe u Cezareju. Sve vas srdačno pozdravljam, draga braćo i sestre, dragi prijatelji. Čuli smo ovaj biblijski izvještaj zapisan u dijelima apostolskim. Tekst koji je čitan bio je dakle iz dijela apostolskih 8. poglavlje od 26. do 40. retka. Sve vas srdačno pozdravljam, naročito sve vas koji ste možda danas po prvi put ovdje na ovome mjestu na adresi Rakovčeva 26. u Kršćanskoj adventističkoj crkvi. Dobro nam došli, ugodno se osjećajte. Izuzetna je čast i prednost danas biti ovdje, na ovome mjestu i veliki blagoslov. Vidite u prvoj klupi u srednjem redu tri osobe, dvije od njih u mladim životnim godinama i jedna od njih u najboljim godinama, životno zrela. Dakle, Ines, Alen i Helena. Naravno, mi se svake subote okupljamo u isto vrijeme u 9 sati i 30 minuta na prijepodnevnom bogoslužju, ali danas u sklopu ovog bogoslužja imamo i posebnu prednost gdje su tri osobe odlučile svoj život predati našem Bogu, stvoritelju i spasitelju Isusu Kristu. Ako ste pozorno pratili i slušali ovaj biblijski izvještaj, što smo mogli uočiti? Izvještaj govori, dakle, odvija se jedan dijalog između dvije osobe. Dijalog, dakle, odraslih osoba, osoba koja čita biblijski tekst, koja je na jednom putovanju, Etiopljanin. Međutim, kaže, anđeo gospodnji reče Filipu, Filip sluga Božji koji propovijeda riječ Božju, i kaže, veli tekst, anđeo mu kaže, idi i približi se onim kolima. A u kolima, dakle, bio je sluga, dostojanstvenik Kandake, etiopske kraljice, nadglednik cijele njezine riznice. Vrlo uvažen čovjek, na visokom položaju, na visokoj poziciji. Ali taj vrlo uvaženi čovjek iz visokih krugova, što, na koji način on krati svoje putovanje, vozeći se vjerojatno u vrlo luksuznoj kočiji. Kaže, hodočastio je u Jeruzalem, te se vraćao kući sjedeći svojim kolima i čitajući proroka Izaiju.
Koliko nas danas kada se vozimo, ne znam, autobusom, vlakom, u avionu, koliko nas, budemo iskreni, čita Bibliju na svojim putovanjima? Proroka ovoga ili onoga, psalme, Novi Zavjet ili bilo koju najdražu knjigu. Ja znam da neki od vas čitaju. Nedavno sam razgovarao sa sestrom Tindom, kaže, vozila se vlakom do, koje je bilo mjesto u Slavoniji, i kaže, imala je osobe s kojima je razgovarala o Bogu. Ja vjerujem da mnogi od vas, kada imate priliku da razgovarate sa osobama koje vam je Bog dao u tom trenutku, koje žele, naravno, slušati o Bogu. I zanimljivo kako dalje ide ovaj izvještaj. Dakle, ovaj veliki dostojanstvenik, kaže, obraća se Filipu, čita tekst i kaže, nije razumio. Razumiješ li, kaže, baš to što čitaš? Pa kaže, kako bih mogao razumjeti ako me tko ne uputi? Odvrati on i pozva Filipa da se uspne i sjedne uzan. Očigledno, danas susrećemo mnoge ljude koji čitaju Bibliju i ne razumijevaju baš sve. To nije ništa novo. Sjećam se svojih početaka, još iz djetinjstva, kada sam čitao Bibliju i nisam baš puno toga razumijevao. Ali neke stvari sam razumijevao i postavljao pitanja svećenicima dok sam odlazio na vjeronauk i nekako u određenom smislu mogu čak reći da sam nekad malo im bio problematičan. Jer sam čitajući Bibliju zapravo uočio određena neslaganja u odnosu na ono što smo ponekad bili poučavani na vjeronauku. Treba poučavati, ali s druge strane jako je bitno to razumjeti da dragi Bog nam je dao svoju riječ koja je dostupna svima. Da je svi možemo proučavati, čitati, moleći se pritom Duhu Svetom da nam pomogne da je razumijemo. A ako ne budemo tada razumijevali, svakako možemo zamoliti osobe koje možda malo više i bolje poznaju pa će nam pomoći da bismo bolje razumjeli. Ta osoba koja je mogla pomoći svakako je bio Filip. I zanimljivo, kaže, ovaj dvoranin naišao je na tekst koji kaže, vodili su ga kao na klanje, kao ovcu. Kao što je janje nijemo pred onima koji ga striže, tako on ne otvara usta svojih. I nije razumio na koga se odnosi biblijski tekst. I onda kaže, na to se dvorane obrati Filipu, molim te, o kome prorok ovo veli? O sebi ili o kome drugome? Tada Filip otvori usta, polazeći od toga mjesta iz pisma, poče navješćivati radosnu vijest o Isusu Kristu. Mi smo u današnjem našem subotnjem školskom razredu malo rekli kako su starozavjetne žrtve koje je izraelski narod prinosio ukazivale na konačnu žrtvu koja je u potpunosti bila dovoljna da bi otkupila nas od naših grijeha, da bi nas izmirila sa Bogom, a to je bio naš spasitelj Isus Krist. I ono što je jako zanimljivo kad dalje čitam ovaj tekst, kako se završava susret ova dva čovjeka, ovog dvoranina i Filipa. Kad mu je Filip pojasnio, i onda kaže, on, ovaj dvoranin, naređuje da stanu u kola, kaže, evo ovdje vode, putujući stigoše do neke vode i dvoranin reče, evo vode, što mi priječi da budem kršten? I naredi da stanu kola, tada obojica Filip i dvoranin siđoše u vodu, te ga Filip krsti. Kako bi pastori voljeli da imaju ovakve osobe s kojima proučavaju Bibliju? Prvi susret i odmah osoba kaže, što me priječi da se krsti? Danas, živeći u ovom vremenu, u 21. stoljeću, kad je tako sve izrelativizirano, kad se ljudima serviraju razno razne duhovnosti, religioznosti, tako ljudi relativiziraju sve. I na kraju krajeva, znate koliko puta, vjerujem, smo čuli izraz, pa nije bitno, bitno je da vjerujemo u Boga, a sad u koju crkvu idemo i što točno vjerujemo, pa to baš i nije toliko bitno. Najbitnije je da vjerujemo u Boga, u konačnici se kaže, jer svi putevi vode u Rim, ili svi putevi, sva vjerovanja vode ka Bogu. Je li tomu baš tako? I zato je danas tako teško dobiti nekoga da ovako ekspresno odluči zavjetom krštenja predati svoj život Bogu. Ines i Helena, koliko vi imate godina?
21, Ines 17, Alen je 65. godište, vi izračunajte koliko ima godina. Malo više. 21 i 17 godina. Koliko danas ljudi, bez obzira imali 21, 17, 30, 45, 48, koliko ljudi je danas spremno učiniti zavjet krštenja, krštenjem zavjet sa Bogom? Naravno, relativizira se i sama potreba, je li se treba krstiti? Zašto uopće krštenje? Je li krštenje bitno? Je li ono nužno? Je li neophodno za spasenje? Ja ću u ovom kratkom duhovnom razmišljanju pokušati ponuditi neke odgovore, naravno ne umišljajući sebi da ću znati sve, odgovoriti možda na neke vaše nedoumice koje imate, ali ću istaknuti prije svega kao uzor našeg dragog spasitelja Isusa Krista. Ako želite zajedno sa mnom, možemo pronaći biblijski tekst zapisan u Matejevom evanđelju, 3. poglavlje, pročitat ću od 13. do 15. retka. Dakle, Matej 3, 13 do 15. Ovo izvještaj o Isusovom krštenju kaže tekst ovako. Tada dođe Isus iz Galileje na Jordan k Ivanu, da ga on krsti. A Ivan ga odvraćaše govoreći, treba da ti krstiš mene, a ti dolaziš k meni. Ali mu Isus odgovori, pusti sada, jer tako nam dolikuje da sve ispunimo što je u skladu sa voljom Božjom, tada ga pripusti. Dakle, izvještaj o Isusovom krštenju. Mogu pročitati nadalje ovaj tekst da imamo kompletniju sliku. Dakle, od 16. i 17. redak, kaže, kad je Isus bio kršten, odmah iziđe iz vode, iznenada se otvoriše nebesa, te on vidi duha Božjega gdje silazi kao golub i spušta se na njega. I glas neba reče, ovo je sin moj, ljubljeni moj, koga sam odabrao. Zašto Isus dolazi kod Ivana da ga Ivan krsti? Mi znamo prema biblijskom izvještaju da je Ivan krstitelj, kako ga znamo nazivati, živio u pustinji, bio vrlo neobičan čovjek, vrlo neobično se odjevao, ponašao, kaže biblijski izvještaj da se hranio medom i skakavcima, odjevao se u nekakav kostrijet i nije baš imao nekakav privlačan imidž. A kada biste došli u susret sa Ivanom i kada bi Ivan potaknut Duhom Božjim vidio da vi živite i prakticirate grijeh, on nije imao dlake na jeziku. Uopće nije bio diplomatski nastrojen. Nikada nije strahovao grijeh nazvati pravim imenom i upozoriti grešnika na ono što čini da to nije dobro. I sada, naravno, on se nalazi na svom radnom mjestu, negdje kod rijeke Jordan, i dolazi Isus i Isus traži krštenje. Sada je jako bitno malo pojasniti zapravo tko se u ono vrijeme krštavao. Izraelci kao odabrani Božji narod, oni su sklapali savez sa Bogom, zapravo muškarci, činom obrezanja. Krštavali su se jedino pogani ili neznabožci koji su živeći ili blizu Izraelaca ili zajedno sa njima shvatili i razumjeli da je stvarno izraelski Bog pravi Bog. Mnogi od njih su svjedočili čuda koja je izraelski Bog učinio. Vi se sjećate onih biblijskih izvještaja kada su kola sa kovčegom saveza Božjeg otišla kod Filistejaca. I sjećate se što je sve zadeslo Filistejce. I oni su jedva čekali da taj kovčeg saveza da se vrati kod izraelskog naroda, jer su ih zadesila tolika zla. I dakle, znajući da izraelski Bog pravi Bog, oni su htjeli postati dijelom toga naroda na način da sklope savez sa Bogom. Ali neznabošći su se činom krštenja, dakle, sklapali savez sa Bogom. Krštenje je bilo namijenjeno isključivo za neznabošce koji su dolazili da budu dijelom izraelskog naroda.
I naravno za Ivana, ortodoksnog židova, ovo je bilo nelogično pitanje i zahtjev kojeg mu je uputio Isus. Naravno da Ivan postavlja Isusu pitanje, kaže, a Ivan ga odvraćaše govoreći, treba da ti krstiš mene, a ti dolaziš k meni. Znao je istovremeno Ivan tko je Isus. Isus je jedna jedina osoba koja je hodala po ovom zemaljskom tlu i koja je živjela bezgrešnim životom. I sada on traži od Ivana da bude kršten, da ga Ivan krsti. I da kako? Nadalje kad čitamo biblijski izvještaj, kaže Isus je bio kršten i odmah pri izlasku iz vode iznenada se otvoriše nebesa, te on vidi duha Božjega gdje silazi kao golub i spušta se na njega. I tada se čuje glas s neba, ovo je sin moj ljubljeni, ljubljeni moj koga sam odabrao. Draga moja braćo i sestre, dragi prijatelji, iz ovog biblijskog izvještaja mi uočavamo i zapažamo manifestaciju svetoga ili presvetoga trojstva. Isus, sin Boži koji izlazi iz vode, iza njega se pojavljuje sveti duh u obliku goluba i čuje se glas s neba, glas oče, ovo je sin moj ljubljeni koga sam odabrao. Nažalost, u svom kršćanskom vjerničkom životu i u svojoj praksi kao pastor, nažalost ponekad naiđem na neke ljude, osobe koji pripadaju određenim vjerskim zajednicama koje ne vjeruju u sveto trojstvo. I to mi je jako teško razumjeti. Mi trebamo vjerovati u Boga na način kako se Bog objavio kroz svoju svetu riječ, sveto pismo, Bibliju. Ovaj biblijski izvještaj je nedvosmislen. Isus, sin Boži, izlazi iz vode, duh sveti u obliku goluba, iznad Isusa i sin očev čuje se sa neba. Manifestacija svetoga trojstva. Što bi to drugo moglo biti? I naravno, ako postavljamo pitanje i imamo dilemu, je li se trebamo krstiti? Je li nam Isus primjer? Najbolji mogući primjer kojeg treba slijediti na ovoj zemlji. Naravno, Isusovo krštenje zauvijek je dalo ovom činu, ovome obredu, božansku potvrdu. Krštenje je vid pravednosti, tako bih rekao, u kojem svi ravnopravno mogu sudjelovati. Budući da je Krist bezgrešno biće, budući da se On krstio i ispunio volju Božju, kako onda mi tek, koji smo grešnici, se ne trebamo i ne bi trebali krštavati? Nadalje, kada čitamo biblijski tekst ponovno zapisan u Matejevom evanđelju, 28. poglavlje, čitat ću od 16. do 20. retka. Prije nego što će definitivno završiti svoju ovozemaljsku službu i prije nego što će se uskrsli spasitelj Isus Krist uznijeti na nebo, on daje jasan i nedvosmislen nalog svojim učenicima. Dakle, evanđelje po Mateju 28. poglavlje čitam od 16. do 20. retka. 11 učenika odoše u Galileju na goru gdje im je Isus odredio. Kad ga ugledaše, pokloniše mu se, a neki bijahu sumnjali. Tada im se približi Isus te im reče, da nam je sva vlast nebeska i zemaljska, zato idite i učinite sve narode učenicima mojim, krsteći ih, i sad slušajmo dobro, u ime koga? U ime Oca i Sina i Duha Svetoga. Učite ih da vrše sve što sam vam zapovjedio. Ja sam s vama u sve vrijeme do svršetka svijeta. Šta ponovno ovdje uočavamo? Ovo je Isusova zapovjed. Isus prije nego će otići sa ove zemlje, uznijeti se na nebo i posredovati u nebeskom svetištu u kojem smo proučavali u našoj biblijskoj pouci, daje nalog i zapovjed svojim učenicima da krštavaju osobe u ime koga? Oca, Sina i Duha Svetoga. I onda Isus još nešto jako bitno kaže. Što? Učeći ih da vrše sve što sam vam zapovjedio. Ines, Alen i Helena. Jeste vi poučavani riječ Božoj? Jeste učili? Istina,
Ines, još ćemo dalje nastaviti proučavanje jer nismo dovršili. Ali gledajte, ne mora značiti kad osoba se krsti da zna sve. Tko zna sve? Dok smo živi, u bilo kom segmentu našeg ljudskog života imamo prostor za učiti. Tako i u duhovnom smislu. Nema krštenja i krštavanja bez poučavanja. Zašto? Svatko od nas ima svoj životni svjetonazor i svoju filozofiju. Čovjek što je s godinama stariji, i ako nije od ranog djetinjstva poučavan riječi Božoj, možda nije imao praksu odlaziti u crkvu, susretati se sa ljudima koji vjeruju u Boga, koliko danas ima svjetonazora na svijetu? Šta biste rekli? Koliko ima ljudi na zemlji? Negdje preko 7 milijardi. Svaki čovjek je svjetonazor za sebe. I da nema apsolutnog mjerila za život vjernika, što je ukoričeno u ovoj riječi Božoj, što je pokazano kroz spasitelja Isusa Krista, gdje bismo mi bili. Zato je bitno se poučavati. Zato je bitno poučavati se. Naravno, mi dalje kada čitamo izvještaj prve apostolske crkve, apostoli što su činili? Pa da kako, slijedili su ono što je spasitelj Isus Krist zapovjedio i to su prakticirali u svome vjerničkom i kršćanskom životu. Evo kao ilustraciju pročitat ću tekst zapisan u Djelima apostolskim drugog poglavlje 37. i 38. redak. Kaže, kad to čuše, duboko se u srcu potresoše, te rekoše Petru i ostalim apostolima, braćo, što da činimo? Obratite se, reče im Petar, neka se svaki od vas krsti u ime Isusa Krista za oproštenje grijeha, tako ćete primiti dar Duha Svetoga. Naravno, Isusovi učenici, Isusovi apostoli prakticiraju ono što je Isus Krist tražio od njih i zapovjedio. Imajući u vidu različite svjetonazore, čak imajući u vidu različite prakse unutar pojedinih kršćanskih crkava, može se postaviti pitanje, je li ispravno možda krštenje male djece? Osoba koje nisu svjesne svoga postojanja. Znate da je bilo čak učenje da malo dijete treba se čim prije dati donijeti na krštenje, jer ako umre nekršteno, završit će u mjestu izvan raja, takozvani limb, kojeg je nedavno većinska crkva korigirala to učenje. Je li to ispravno? Trebaju li se krštavati mala djeca? Iz ovih dosadašnjih biblijskih izvještaja, što Biblija govori? Krštavaju se odrasle osobe. Isus Krist je krstio sa koliko godina? 30 godina. Rekli bismo u naponu intelektualne i fizičke snage. Nemamo izvještaja koliko je bio star, koliko je godina imao ovaj dvoranin, etiopljanin, ali definitivno je riječ o odrasloj osobi. Definitivno su u pitanju odrasle osobe, kad ovdje apostol Pavao propovijeda riječ Božju, i onda oni shvatili da su grešnici. Pod utjecajem Duha Svetoga, Duh Sveti izazvao pokajanje u njima i oni postavljaju pitanje, braćo, što da činimo? A onda Petar kaže, krstite se. Riječ je samo o odraslim osobama. Zašto? Zato što je čin krštenja zapravo sklapanje saveza sa Bogom. Sklopiti savez sa Bogom može samo odrasla osoba. To je zapravo njen slobodan izbor, čin slobodnog izbora i slobodne volje. Ni sa čime boljim ne mogu usporediti sam čin krštenja nego što je čin vjenčanja. Evo, sinoć su, čini mi se, Alen i sestra Vanda to učinili. Učinili vjenčanje. Ja ovu prigodu koristim da vam čestitam i da vas dobri Bog blagoslovi i vodi vaš život. Zašto se krštenje može usporediti sa vjenčanjem?
Ajmo prvo odgovoriti na pitanje tko se venčava. Znate da u nekim kulturama i dan danas čak postoji praksa da roditelji odlučuju za svoju djecu i roditelji se dogovore za koga će udati svoju kćerku ili koga će oženiti njihov sin. Nedavno sam gledao jedan dokumentarac u Afganistanu. Zgrozio sam se. Izuzetno lijepa mlada djevojka i izuzetno zgodan mladić, njen dečko. Njih dvoje se zaljubili. I što se dešava? Budući da su se zaljubili, naravno da su vrlo skoro planirali se vjenčati. Ali, njihovi roditelji su davno već odlučili dok su oni još bili djeca za koga će se njihova kćerka udati, to jest koga će sin one druge obitelji oženiti. A to nisu bili njih dvoje. I roditelji su učinili sve sa svoje strane da to spriječe. I kad su njih dvoje shvatili da nemaju drugog izlaza, odlučili su pobjeći iz roditeljskog doma. I negdje se skrasiti i početi zajedno živjeti. Međutim, što čine njihovi roditelji? Obavještavaju policiju i policija ih hapsi. I odvodi ih u zatvor koji je namijenjen za takve i slične slučajeve. Zatvor je lociran na jednom mjestu, a imate odjel za žene i odjel za muškarce. I oni nekako uspijevaju tajno komunicirati. Preko djece ona uglavnom šalje njemu pisma, gledaju se zaljubljeno koliko mogu. Gajeći nadu, ona tako gaji nadu, da kad iziđu iz zatvora, da će se vjenčati. I kad je došao taj dan, filmska ekipa, dakle novinari, sve snimaju, kad je došao taj dan, šta se dešava? Njen mladić ne želi da je vjenča. Znate zašto? Ne zato što je ne voli. Voli je itekako. I bio bi najsretniji kad bi nju mogao ženiti i ona se udati za njega. Ali zbog straha od svojih roditelja da će ga ubiti, da će dati nekomu da ga ubije, nije bio u stanju nju oženiti, nego oženio djevojku koju su mu oni odredili. Trebali ste vidjeti izraz te djevojke. Izuzetno lijepa djevojka. Vjerujte da sam se čak iznenadio da s obzirom na anatomiju, fizionomiju ljudi u Afganistanu da ima tako lijepih ljudi. Zašto ovo govorim? Zašto ovo govorim? Ljubav. Ljubav može spajati dvije odrasle osobe u čin vjenčanja. Ne da netko umjesto vas donese odluku. Ne da vas netko primora. Ne da vas netko natjera. Kao što ljubav prema Bogu nagoni nas da učinimo zavjet sa Bogom. Zavjet u kojem se bračni parovi, supružnici, što obećavaju jedno drugom? Ljubav, vjernost, poštovanje, kako kaže dalje, vjernost u dobru i u zlu. Obećanje na vjernost, lojalnost, uvažavanje, poštivanje. Samo odrasle osobe, jedina i osnovna motivacija treba biti ljubav. Naravno, mi danas možemo reći pitanje koliko ljudi ulazi iz ljubavi u brak, da, možemo sve relativizirati, sve se nažalost izrelativiziralo. Kao što možemo reći koliko ljudi kad sklope brak, koliko ih ostane u braku, koliko se rastavlja. Nažalost, je, sve to posljedica grijeha, nažalost. Daleko od onoga što je Bog idealno zamislio. I tako, dragi moji, i sam čin krštenja iz ljubavi prema Bogu. Helena, je li tebe netko nagovorio? Možda je li pastor rekao, čuj Helena, znaš šta? Viš, mi proučavamo teme, ja gubim svoje vrijeme na tebe. Pa znaš, imam ja i svoje obaveze i svoju obitelj. Pa daj, molim te, krsti se, nemoj sada tu. Je li bilo možda tako nečega? Helena se davno htjela krstiti. A ja sam polako odgađao.
Bio je čak, sjeća se, travanj u pitanju, pa možda i lipanj. Ja sam polako odgađao. Zašto? Da vidim je li ta odluka zrela. Je li stvarno ona zrela? Ines, bilo je li odgađanja termina? Zakažemo jedan termin, pa odgodimo. Ali nisam na tebe primorao možda. Zašto? Oduševljeni ljubavlju našeg dragog spasitelja Isusa Krista, našeg Boga stvoritelja. I kako na tu ljubav ne odgovoriti ljubavlju? Isus, kada dolazi na ovu zemlju da bi spasio grešnog čovjeka, Isus koji je činio svima dobro. U razredu sam rekao, nijedna osoba koja je došla kod Isusa sa bilo kojom potrebom nije otišla da joj Isus nije ispunio potrebu. I živio ljubav, činio dobra djela. Na jednom tekstu, jedan tekst u Bibliji kaže, Isus je prošao zemljom čineći dobro. I na kraju, iako je činio dobro i živio samu ljubav i volio sve ljude, kako završava? Ponižavajućom smrću na križu. I kad ga razapinju, ponižavaju, što Isus kaže? Oprosti im oče, jer ne znaju što čine. Kako na tu ljubav ne odgovoriti ljubav? I evo ja mogu samo reći hvala dragom Bogu za vaše odluke koje ste donijeli u vašim životima i mogu reći neka vas dobri Bog vodi blagoslovi u vašem životu. Neka dobri Bog blagoslovi i sve nas i sve vas koji možda još uvijek tražite odgovore na mnoga pitanja u svojom kršćanskom, vjerničkom i svakodnevnom ljudskom životu. Neka nam dobri Bog svima pomogne da vođeni Duhom Svetim razumijemo tu Božju ljubav i na poziv Božje ljubavlju da odgovorimo ljubavlju i da jedni druge hrabrimo, tješimo do skorog dolaska naših spasitelja Isusa Krista, kada ćemo svi zajedno, kao što Biblija kaže, imati ovako bijele haljine što simboliziraju čistoću i pravdu. Naravno, ne našu, nego našeg dragog spasitelja Isusa Krista. Amen.